Lijep pozdrav poštovani gledatelji u emisiji Županijska kronika. Evo što donosimo. Ministar mora, prometa i infrastrukture Oleg Butković i župan Blaženko Boban upriličili su prezentaciju infrastrukturnih projekata na području Splitsko-dalmatinske županije. Ministar je potpisao ugovore za dodjelu sredstava za projekte lučke infrastrukture za Splitsko-dalmatinsku i Dubrovačko-neretvansku županiju. Ministar Butković u pratnji župana Blaženka Bobana i ravnatelja Lučke uprave Splitsko-dalmatinske županije Domagoja Marojevića posjetio je započete radove na izgradnji nove komunalne lučice u Kaštel Starom. Svečano je otvoren jubilarni 25. Gas sajam koji je prepoznat već dugi niz godina kao centralno mjesto pripreme za sezonu. Na otvorenju je prisustvovala i ministrica poljoprivrede Marija Vučković. Širina, mjesto koje se nalazi iza nas, je mjesto s najvećim opterećenjem prometa u Splitsko-dalmatinskoj županiji. I vjerojatno u Hrvatskoj. Drugo po opterećenju je raskrižje kod Stobreča. Jedno i drugo dio su splitske zaobilaznice, jedno i drugo dio su najvećeg problema što se tiče gustoće prometa u Hrvatskoj i uskoro oni će biti dio rješenja tog problema. Ministar infrastrukture, pomorstva i prometa Oleg Butković iznio je podatak dolazeći u Split kako upravo ova dionica u posljednjih 5 godina raste za 20%. Dakle, 20% kolnog prometa ovdje je naraslo u posljednjih 5 godina na ovom mjestu. Isto tako je činjenica da čak 87% turista koji dolaze u srednju Dalmaciju dolaze autocestom, slivaju se ovdje ili s Klisa i dolaze u Split. Prije svega, nazočnima na prezentaciji obratio se predsjednik uprave Hrvatskih cesta Josip Škorić. On je rekao što su prioriteti. Dakle, ovo što smo spomenuli, širina Stobreč, izgradnja za obilaznice i dakle izgradnja mosta prije svega iznad Cetine kod Omiša. Dakle, povezivanje cijelog ovog pojasa, ali isto tako i ustrojavanje splitskih cesta koje se neke od njih dižu na državnu razinu kako bi se sve to povezalo. Čvorište, glavno čvorište ovdje je na širini i na Stobreću. Uz to razmišlja se i o jednoj drugoj transverzali, a to je zapravo proboj kroz Kozjak od Vučevice do Gradske luke. Treće mjesto promišljanja je pravac koji vodi od Makarske prema Vrgorcu. Sjetit ćemo se svi sjednice vlade od 4. svibnja 2018. godine gdje su planirani određeni infrastrukturni projekti. Danas nam je ministar sa svojim suradnicima prezentirao do kuda se došlo sa aktivnostima vezano za te projekte koje su bili točka dnevnog reda na sjednici vlade. Onaj slajd pretposljednji gdje je plan nabave za 2020. godinu me jako veseli. Izražavam iskreno zadovoljstvo i zahvalu na realizaciji dosadašnjih pripremljenih aktivnosti za te infrastrukturne, poglavito cestovne projekte na području naše Splitsko-dalmatinske županije, jer činjenica je da po onom planu, a to znači da ide raspisivanje natječaja, odnosno sklapanje ugovora za realizaciju određenih projekata koji su tamo prezentirane. Ali i činjenici da su mi u Vladi Republike Hrvatske prepoznali da je to bitno za Split, da je to bitno za Splitsko-dalmatinsku županiju i danas smo došli prezentirati ovdje u kojoj smo fazi i što kreće u 2020. godini. Ono što sam rekao da je ukupna vrijednost svih tih projekata negdje oko 6 milijardi kuna. Mi danas ulažemo negdje više od 20 milijardi kuna u prometnu infrastrukturu. Realiziramo velike infrastrukturne projekte od Pelješkog mosta, zračnih luka. Prošle godine smo otvorili 2 zračnu luku, Dubrovnik i Split. Znači, luka, riva, cesta, ali u tom smislu evo ova županija ovdje i grad Split je naravno su u tom dijelu 1/3 ukupnih ulaganja će se dogoditi upravo ovdje
jer je to negdje oko 6 milijardi kuna. Ministar mora, prometa i veza Oleg Butković zajedno sa županom Blaženkom Bobanom i ravnateljem Lučke uprave Splitsko-dalmatinske županije Domagojem Marojevićem posjetio je radove na izgradnji nove komunalne lučice u Kaštel Starom. Diljem obale u ovom trenutku ulaže se oko 800 milijuna kuna u projekte lučke infrastrukture, a tu svakako prednjači Splitsko-dalmatinska županija i županijska lučka uprava. Pa evo, drago mi je da sam tu došao vidjeti radove. Uvijek me raduje zaista kao ministra mora, prometa, infrastrukture, vidjeti da se grade lukobrani, rive, da se obnavljaju. To je dobro, mislim, mi smo pomorska zemlja, zemlja okrenuta moru i svi mi koji živimo na moru i od mora znamo što znači sagraditi lukobran, što znači sagraditi rivu. U tom smislu, to i govorim posljednje vrijeme, pokrenuli smo tu renesansu na hrvatskoj obali jer se negdje trenutno ulaže oko 800 milijuna kuna diljem Jadrana u sve projekte lučke infrastrukture. Tu svakako prednjači i Lučka uprava Splitsko-dalmatinske županije. Po posjete ministra mora, prometa i infrastrukture gospodina Olega Butkovića, gdje smo danas imali prilike vidjeti prezentaciju cestovnih projekata. Danas smo ovdje u Kaštel Starom u posjet gradilištu koji je vrijednosti, evo čuli ste, 50 milijuna kuna. No, zahvaljujući gradu Kaštelima, ali i na sve lučkoj upravi Splitsko-dalmatinske županije, niz projekata je pokrenuto kako ovdje u Kaštelima, tako što se tiče luka i na području cijele Splitsko-dalmatinske županije. Projekt vrijedan 50 milijuna kuna Kaštelima će donijeti novi lukobran i vezove te novi izgled rive u Kaštel Starom. Grad Kaštel u ovaj projekt uložit će 14 milijuna kuna vlastitih sredstava, no na tome se neće zaustaviti jer se već radi na planiranju nastavka projekta kojem će se urediti obala do Kaštel Novog. Rok za dovršetak radova iznosi 24 mjeseca, no ako lokalna zajednica dozvoli izvođenje radova i tijekom ljeta, rok će biti i kraći. Jubilarni Gas sajam otvorio je svoja vrata po 25. puta do sada. Svečanom otvorenju uz istaknute predstavnike iz države, županije i grada nazočila je i ministrica poljoprivrede Marija Vušković, istaknuvši veliki gastronomski i turistički značaj samog sajma kako za grad Split i Splitsko-dalmatinsku županiju, tako i za cijelu državu. Mislim, sajam je velik, važan. On ima 786, koliko ja znam, prezentera, brendova, izlagača ovdje na različite načine prisutni. Koncentracija je ovog sajma, bez ove što predstavlja različite sektore, koncentracija je na prehranu, na spajanje ugostiteljstva, velikih hotelskih kuća, na ostvarivanje prepoznatljivosti i viđenosti naše gastronomske ponude, naše poljoprivredne ponude i naravno da je to posebno važno za Ministarstvo poljoprivrede i želim čestitati organizatorima na trudu i na ostvarenom uspjehu. Sajam je vidljiv, velik, snažan, prepoznatljiv i što je najvažnije svega, cijene ga izlagač. Nužno je staviti naglasak na ruralna područja Dalmatinske zagore i njihove gastronomske ponude, ističe župan Blaženko Boban. Koliko županija, toliko je sajam. I uistinu svih 25 godina smo bili partneri pokrovitelja ovog sajmu. Kako je rasla županija, tako je na neki način možemo reći rastao sajam. Ono što nam je sada primarno, a to je da napravimo simbiozu između naše Dalmatinske zagore, ruralnih područja gdje se može proizvoditi izuzetno kvalitetna hrana koja je tu na svega 10-15 km od krajnjeg konzumenta, to je turista u priobalnom dijelu i na otocima. I na tom segmentu uistinu moramo maksimalno poraditi i radimo posljednje vrijeme. Gas sajam održava se od 26. do 29. veljače te prati niz edukativnih, degustacijskih i zabavnih programa. A organizatori uz ostalo izdvajaju vinske i slastičarske radionice, predstavljanje splitske gastroscene, kulinarski humanitarni show Poznati u kuhinji, barmen show, izradu 15-litarskog koktela za 25 godina postojanja sajma te niz drugih zanimljivih događanja. Poštovani gledatelji, pratili ste Županijsku kroniku. Novi susret zakazujemo za tjedan dana. Do tada, srdačan pozdrav!